u MSU uz Jadransko ove godine skovao je plan za pakleno ljeto, koncerti kultnih bendova, filmovi i jedinstvena izložba. Posjetitelji krova Muzeja suvremene umjetnosti doživjeli su pravu glazbenu eksploziju, kada je na scenu stao Goran Bare i grupa Majke. Ljeto MSU 2015. Goran Bare i Majke! Nedavno ste izdali svoj singl, možete li mi reći nešto o tom? Nismo ga još izdali, on treba sad izaći, ali... Mislim, gotov je, to ću reći. Pa to je pjesma angažirana, zove se To nije igra, pjesma govori da nije igra zekati se tuđim životima, jel? To svakako nije igra. I druga stvar, cijeli album je pun tih nekakvih igara sa Bogom, sa religijama, sa raznim sistemima, sa današnjim sistemima ovog liberalnog kapitalizma i tako dalje, tako da je malo, ne znam da će ga ljudi koji inače slušaju Gorana Barea i Majke ili Plaćenike ili samo Gorana Barea prihvatiti, ali ja ne mogu pobjeći od svoje navike da radim ono što smatram da trebam. Mjesec prvoklasnog glazbenog spektakla upotpunit će svake subote i besplatne kino projekcije u Art kinu Metropolis. Za sve one koji postanu ponosni vlasnici ulaznica, te posjet izložbi Bauhaus umrežavanje ideja i prakse. A Eko Taksi pripremio je poseban popust za sve posjetitelje. Svih 7 tjedana tamo živi Mr. Jack. Mnoštvo pravih stvari za kulturno osvježenje od svakodnevnice osigurava Jadransko osiguranje. Podržava turistička zajednica grada Zagreba i osvježava Beks, vrhunsko njemačko pivo broj 1 u svijetu.